Nedjelja je dan Gospodnji. Dragi učenici, danas želim s vama razmišljati o jednom posebnom danu kojeg zovemo Dan Gospodnji. Znate li o kojem je danu riječ? Naravno, riječ je o nedjelji. Već ste učili o danima u tjednu i rekli da je nedjelja dan odmora i dan za obitelj. Što vi radite nedjeljom? Pokušajte se sjetiti pa ispričajte mami ili tati kojeg imate pored sebe. Nedjelja je dobila naziv Dan Gospodnji jer taj dan vjernici idu na svetu misu. Za Isusove prijatelje najljepše svake nedjelje slušati radosnu vijest spasenja. Isus je uskrsnuo u nedjelju, pa zato taj dan slavimo. Jeste li bili kad na svetoj misi? Što se tamo događa? Što tamo ljudi rade? Kad dođemo na misu, na njoj molimo, pjevamo, čitamo, slušamo Božju riječ, susrećemo Isusa pod prilikama kruha i vina i susrećemo druge ljude. Među ovdje ponuđenim riječima izaberite one kojima možemo izreći što se događa na svetoj misi i zašto ljudi slave nedjelju kao dan Gospodnji, odnosno Božji. Vjerojatno ste izabrali crkva, prijatelji, Isus, susret, Bog, slavlje, vjernici, zajednica, misa, zar ne? A što radimo na svetoj misi? Što smijemo, a što ne smijemo raditi kad smo u crkvi na misi? Znate li? Hajdemo provjeriti. Pjevamo? Da. Igramo se? Ne. Molimo? Da. Pričamo s drugima? Ne. Šetamo po crkvi? Ne. Slušamo Božju riječ? Da. Susrećemo se s drugima? Da. Crtamo i pišemo, a možda i računamo? Ne. Susrećemo Isusa pod prilikama kruha i vina? Da. Bravo. Vjerujem da ste nekad bili u crkvi i vjerojatno ste vidjeli neke predmete u njoj. Dobro pogledajte ovu fotografiju i imenujte predmete koje vidite na njoj. U tome neka vam pomognu vaši roditelji. A za kraj, molim vas da prepišete ove dvije rečenice u svoju bilježnicu. Nedjelja je dan Gospodnji. Vjernici tada idu na svetu misu.